Zadatak A2. Dobar dan, ja sam Darija, a ovo je moja porodica. Špiro je moj đed. Stanka je moja baba. Oni se prezivaju Radunović. Ovo su njihova đeca. Sin Filip, moj otac, kćerka Jelena, moja tetka i još jedan sin, Tadija, moj stric. Muž tetke Jelene zove se Damjan, on je moj tetak. A žena strica Tadije zove se Marina, ona je moja strina. Majčini roditelji prezivaju se Inić, đed je Žarko, a baba Ana. Njihova đeca su kćerka Danijela, moja majka, i sin Mirko, moj ujak. Žena ujaka Mirka zove se Svjetlana, ona je moja ujna. Moji roditelji imaju troje đece, mene, brata Jagoša i sestru Vesnu.